Pavić Ivan, Matej. U Omišu 3-1, u Makarskoj 1-3. Čestitke Olmissumu na pobjedi. Sljedeći tekad u Zagrebu. Evo, teška utakmica na Ribnjaku koji uvijek. Omiš, eto, ne bi sad tak nazvao sretnu i spretnu pobjedu, ali eto, ne mogu ni zasluženo 3-1 je. U ovoj fazi natjecanja se gleda pobjeda kakva god da je. Hoće to biti penali, produžeci ili regularan dio.
tu se ide na nož, tu se ne biraju sredstva, jednostavno svi idu maksimalno što se danas pokazalo. Ja vjerujem da su i gledatelji uživali, eto vidite po meni mokar dres, stvarno se išlo za svaki metar borba, čestito bi i gostima i svakako svojim suigračima. Ostavili smo srce na terenu, to je najbitnije. Bili smo blizu, opet smo se opekli, nije gotovo, imamo utakmicu u Zagrebu. Ja vjerujem da ćemo se ovdje još jedan podružiti i vratiti da odigramo tu majstoricu za final. Mislim da je bila tvrda utakmica. Prvo poluvrijeme možda nije baš bilo najbolje kako smo očekivali, loše smo ušli u utakmicu, ali eto, pokazali smo da i kad loše igramo da pobjeđujemo i zabijamo golove praktički iz ničega, što pokazuje da smo prava ekipa i mislim da smo u drugom poluvremenu isto tako odigrali, sve u svemu ne baš neku utakmicu, ali najbitnija je pobjeda i sad idemo u Zagreb po to finale.